Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropisi.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Kao što vidite, ispred nas je najnoviji DJI Mini 2 SE, znači najnoviji mali dron popularnog DJI-a. Ovo je novi ulazni model sa cijenom oko 380 eura, a naravno kako je riječ o DJI dronu možemo očekivati najbolje što se u ovoj kategoriji može pronaći. Pakiranje vrlo jednostavno, pa ćemo vidjeti u kratkom unboxingu što sve dolazi u kutiji. Naravno, puna recenzija očekuje vas na portalu cropisi.net. Na samoj kutiji čisto kratke informacije o tome što, samo da ovdje fokus promijem kako treba, što nas sve očekuje u pakiranju. Ovo kamera baš neće fokusirati, ali nešto se i slabije vidi. Ali uglavnom u paketu nam stiže sam dron, kabel za povezivanje, mali odvijač, upute USB-C kabel, baterija, kontroler i rezervni propeleri. Pa ajmo vidjeti u samo pakiranje. Znači odmah po otvaranju tu je sam dron. Moram priznati da djeluje vrlo dobro i vrlo je kompaktan, ako možemo usporediti veličine dlana. Dalje u pakiranju ispod se nalazi malena kutija, vidjet ćemo poslije što je u njoj, a ispod nje je i najnoviji kontroler, odnosno kontroler sa OcuSync 2 tehnologijom, koja omogućava ovome dronu zapravo domet od respektabilnih 10 km. Za razliku od Mini SE-a, ovo je puno bolje rješenje. Ja sam upakirao ovu kutiju u kojoj se zapravo nalazi kabel za povezivanje kontrolera sa USB-C telefonom i sa mini USB priključkom. Također tu su i upute koje nisam izvadio, te USB-C kabel i odvijač za održavanje, odnosno rezervni propeleri. Punu recenziju naravno očekujte na portalu cropisi.net.